Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo izraze sa racionalnim brojevima. Dakle, vidimo da imamo ovdje jednu zagradu u okviru koje imamo, dakle, ova dva razlomka koja treba da oduzmemo, ali prije toga, s obzirom da nemamo sređenu situaciju, moramo prvo da sredimo i brojoce i menioce tih razlomaka. Dakle, stavljamo zagradu i razlomačku crtu. Gore imamo u okviru zagrade 6 minus 4 cijela i 1 polovina. S obzirom da imamo oduzimanje, dakle morat ću da se pozajmim, ova 6 cijela ću zapisati kao 5 cijelih, a ovo jedno cijelo koje sam oduzela, s obzirom da dole u menijucu imam dvojku, ću zapisati kao 2 kroz 2. Dakle, 6 cijelih smo samo drugačije zapisali kao 5 cijela i dakle 2 polovine, što je isto 6 cijelih, samo drugačije zapisano. I minus 4 cijela i 1 polovina, pa imamo podeljeno. Ovdje imamo 0,03, ja ću to da zapišem kao razlomak, dakle 3 kroz, dakle to su 3 stota, tako da ovdje imamo 3 kroz 100. Ovdje dole u imenijucu imamo 3 cijela, i 1 kroz 20, pa minus 2 cijela, dakle ovo je 65 stotih. 65 stotih, ako skratimo sa 5, dakle dole ćemo imati 20 i 100 podijeljeno sa 5 je 20, a 65 podijeljeno sa 5 je 13. I ovako smo dobili iste imenioce. Puta 4 plus 2 petine prepisujemo, jer množanje ima prednost, tako da prvo moramo ovu zagradu da sredimo. Dakle, isto sređujemo i ovaj drugi razlomak. Ovdje imam 0,3, 3 deseta i sad s obzirom da imam ovdje 3 kroz 20, da bi dobila isti, dakle, imenilac, ja ću ovih 3 desetina da proširim sa 2, 3 puta 2 je 6, a 10 puta 2 je 20, pa je to u stvari 6 kroz 20. Dakle, umjesto da pišem 3 kroz 10, ja sam odmah to proširila sa 2. I ovdje imamo minus 3 kroz 20, pa puta jedno cijelo, jedna polovina. Dakle, to pretvaramo na oblik razlomka jer imamo množenje. Dakle, 1 puta 2 je 2, 1, 3. Dakle, to su 3 polovine. Dole imamo, dakle, i ovo sad, jedno cijelo, 88 kroz 100. S obzirom da ovdje imam 25 u imenijocu, a 88 je deljivo sa 4, ja ću ovo zapisati kao, dakle, jedno cijelo, 100 podijeljeno sa 4 je 25, a gore imamo 88 podijeljeno sa 4, što je 22. Pa je to jedno cijelo i 22 kroz 25. Dakle, umjesto da pišemo 88 kroz 100, ja sam to skratila sa 4 da bi dobila iste imenioce i skratila, dakle, jedan postupak kasnije u pisanju puta. Ovdje imamo 1 kroz 80, to prepisujemo, zatvaramo zagradu i podeljeno. Dakle, ovaj mešoviti broj pretvaramo na oblik razlomka, 2 puta 20 je 40 i 1, dakle imat ćemo 41 kroz 20. I ovo je dalje jednako, dakle, otvaramo zagradu i prepisujemo razlomačku crtu. Sad ovo gore mogu da oduzmem, 5 cijelih minus 4 cijela, to je 1 cijelo, 2 kroz 2 minus 1 kroz 2, dakle to je 1 kroz 2. I ovdje imamo podijeljeno sa 3 kroz 100, a dole imamo, dakle, ovdje imamo već isti imenioce, ali imamo problem zato što ovdje imamo 1, a ovdje 13, a 1 minus 13 ne može. Tako da ću se ja pozajmiti, dakle, ova 3 cijela smanjujem na 2, a ovo jedno cijelo zapisujemo kao 20 kroz 20, pošto nam je imenilac 20, i kad to dodamo na ovu jednu dvadesetinu, to će biti 21 dvadesetina. I imamo minus 2 cijela i 13 dvadesetina, zatvaramo zagradu, puta 4 plus 2 petine, prepisujemo i dalje. Drugi razlomak, ovdje mogu odmah da oduzmem, 6 minus 3 je 3, tako da imam 3 kroz 20 puta 3 polovine. Dole ću imati, dakle ovo može odmah da se sabere, 1 plus 2 je 3 i ovdje imamo 22 plus 3, to je 25 kroz 25, pa puta 1 kroz 80.
zatvorimo zagradu. Ovdje sad mogu da pišem odmah puta, pošto ćemo imati deljenje, svakako moramo ovaj broj da okrenemo, tako da ću zapisati puta 20 kroz 41. I to je dalje jednako. Otvaramo i dalje ovu zagradu. Razlomačka crta. Jednu cijelu, jedna polovina, dakle to je 3 polovine. Pa stavit ćemo puta i ovo sad recipročno, to je 100 kroz 3. A dole imamo, dakle sad mogu da oduzmem, 2 minus 2 to je 0, dakle tu ništa ne zapisujemo, a 21 minus 13 je 8, tako da imamo 8 kroz 20 puta, dakle ovo je 4 kroz 1 i plus 2 petine minus. Ovdje gore nemamo šta da skratimo, pa ćemo morati da pomnožimo. Dakle, 3 puta 3 je 9, 2 puta 20 je 40. Ovo 3 cijela i 25 kroz 25, dakle, to je kao 3 plus 25 kroz 25, a 25 kroz 25 je u stvari 1 cijelo. Tako da 3 plus 1 je 4, pa imamo 4 cijela puta 1 kroz 80, odnosno ovo mogu da zapišem kao 4 kroz 1. Zatvaram zagradu puta 20 kroz 41 i to je dalje jednako. Ovdje skraćujem ove dve trojke i mogu da skratim 2 i 100, dakle gore će, dole će 1, gore će ostati 50. Tako da ovdje u stvari imam 50, da mogu to da zapišem kao 50 kroz 1 zbog dvojnog razlomka. A dole da vidimo, mogu 4 i 20 da skratim, ovdje 1, ovdje 5, pa u stvari dobijem 8 petina plus 2 petine. Otvorimo zagradu, minus, ovdje ću imati 9 kroz 40, pa kroz, ovdje mogu 4,80 da skratim, dakle ovdje je 1, a dole će nam ostati 20, pa je to 1 kroz 20. Zatvaramo zagradu puta 20 kroz 41. I to je dalje jednako. Dakle, ovdje imam 50 kroz 1, ovdje imamo 10 kroz 5, možemo odmah da pišemo da je to 2, možemo i postupno kako god, da ne zaboravimo ovu zagradu. Ovdje već mogu odmah ovaj dvojni razlomak da sređujem, dakle, spolješnji sa spolješnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, spolješnji idu gore, dakle 9 puta 20 ide gore, a 40 puta 1 ide u imeniocu. Pa sad imamo puta 20 kroz 41. Polako dolazimo do kraja ovog zadatka. Dakle, i ovaj dvojni razlomak opet mogu da zapišem. Dakle, ovo ću pisati kao 50 puta 5, pa kroz 1 puta 10, minus. Ovdje ću skraćivati, dakle 20 i 40 sa 20, ovdje je 1, ovdje je 2. Pa sam ovdje dobila 9 polovina puta 20 kroz 41. Ovdje ću skratiti 10 i 50, dakle ovdje je 1, ovdje će biti 5. To je dalje jednako, 5 puta 5, to je 25. Dakle, 25 kroz 1 minus 9 polovina pa puta 20 kroz 41. Proširujemo ovo sa 2 pa ćemo imati 50 kroz 2 minus 9 kroz 2 pa puta 20 kroz 41. 50 minus 90 je 41 kroz 2. Pa puta 20 kroz 41, skratimo 41 i 41, skratimo 2 i 20, dole 1, gore ostane 10, što je u stvari 10 kroz 1, što je u stvari 10 celih. I ovo je krajnji rezultat ovog izraza. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!